Tako smo našim priopćenjima od 12. ožujka ove godine obavijestili da smo zajedno s nadležnim službama Ministarstva unutarnjih poslova i Ministarstva obrane RH odmah po saznanju za navedeni događaj započeli s provođenjem očevida koji je trajao od 11. do 14. ožujka ove godine. Vidimo da postoje isto tako elementi koji prikazuju, ali ono što je najbitnije, iz vanjske strane pripadnost, odnosno čak neki od tih elemenata mogu geometrijski